Nakon hapšenja estradnog menadžera Dušana Vanjca pod sumnjom da se bavio podvođenjem devojaka, kao i još nekoliko lica bliskih estradi, ponovo se govori o takozvanoj elitnoj prostituciji. Da li je estrada mnogima samo paravan za bavljenje ovakvim kriminalnim radnjama ili se radi samo o pojedinačnim slučajevima? Danas o tome razgovaram sa Zorom Dobričanin, ona je advokat, a sa nama je i moj kolega Ognjen Nestorović, odličan poznavalac estradnih zbivanja. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Pa evo, dakle, da vidimo prvo šta kaže zakon. Osumnjičeni su za posredovanje u prostituciji. Kakva kazna je zaprećena za to delo? Pomenuti Vanjac, inače hapšen i ranije za isto to krivično delo. Kako se to... Posredovanje u prostituciji je krivično delo protiv polnih sloboda. I ovim krivičnim delom zaštitni objekat kod ovog krivičnog dela je vrlo specifičan i njime se štiti javni moral. Zato što u javnosti i uopšte u zajednici u kojoj živimo je sa strane sa aspekta morala nedopustivo da se neko bavi prostitucijom i da neko u tome posreduje. Dakle, jedan od izvora prava je i moral i to određuje da li će u jednom društvu biti propisana neka kazna za nepoštovanje neke društvene dispozicije koja se odredi opet na osnovu svih parametara koje jedno društvo usvoji kao svoje ciljeve koje treba da poštuje. I kod nas je to već, znači, otkad znamo, prostitucija je kažnjiva kao prekršaj za one koje se bave time i kao krivično delo za one koji u tome posreduju. E sad, ja mislim da moje lično mišljenje da nas je nekako vreme pregazilo i da, odnosno da je vreme pregazilo te norme i moje mišljenje i mišljenje svih ljudi sa kojima sam pričala zaista i pričala sam i sa puno starijima od mene i sa vršnjacima i sa mlađima od mene i sa ljudima koji se bave različitim poslovima i u principu svi su za to. Zašto se to ne bi legalizovalo? Zašto bi to bilo krivično delo? Zašto se to ne bi uvelo u neke normalne društvene tokove? Da jednostavno oni koji se bave time, odnosno one i oni koji pružaju seksualne usluge za novac, imaju obavezne preglede, imaju te zdravstvene, sanitarne knjižice, da imaju radni staž i da plaćaju porez. I da plaćaju porez. To imate i u nekim drugim zemljama gde je to tako, jer jednostavno, znate šta, kod nas je na nivou tog nekog već anahronog i može se reći i staromodnog morala to da seks mora bude iz ljubavi. I lično mislim da je poštenije da se ode, plati se, ali se plati nekom kom je dozvoljeno da to radi, a ne da ljudi žive, u lažnim pričama i u lažnim životima misleći da je to ljubav. Ognjene, dakle, ti pratiš estradna dešavanja i sad, da li je ovo javna tajna na estradi? Moram reći da 2015. Mihajlo je uhapšen, ja bih rekao, prvi makro kog je javnost upoznala zvaničnog i od 2015. godine mi smo čitali sporadično u domaćim medijima insinuacije, određene novinske članke koji nemaju nikakvu pouzdanu informaciju i nekako stalno smo svedoci svega toga i nikada nismo mogli da imamo pravu informaciju, odnosno da imamo ime i prezime neke osobe koja se bavi time. Mi koji radimo ovaj posao, koji se krećemo po gradu, znamo sve to kako funkcioniše, ko je deo svega toga, ali jednostavno, naravno, moramo braniti našu profesiju, te ne smemo im iznositi u javnost. Hoćeš da kažeš da bi ti sad mogao 5 imena da nabrojiš na estradi? 40. Mislim, iskreno, 40. U ovom trenutku da ti... Koje su to zanimanja? Jesu li to... I zašto bi to bila neka druga zanimanja? Ne, sada pričam. Pričat ćemo o tome ka čemu to vodi, šta bi možda trebalo uraditi. Određeni medijski formati koji su se u poslednjih, možda recimo... Reality, dobro. Nekoliko, ajmo recimo, poslednju deceniju ti reality proizvode takozvanu... Dobili smo novu profesiju koja se zove reality učesnika, nekako paravan iza svega toga stoji upravo to što stoji. I kada govorim uvek o ljudima koji se bave elitnom prostitucijom, uvek stoji to da su učesnici reality formata. Pa i Mihajlo je pominjao u svojoj knjizi koju je objavio da sve te njegove devojke koje su radile za njega su bile deo realitija i nakon učešća u samom tom realitiju njima je cena porasla na samom terenu, kako se to kaže, tržištu, mogu li tako reći? Obzirom da se posredovanjem u prostituciji štiti javni moral, ja mislim da je nemoralnije sve to što se dešava od toga da se prostitucija legalizuje. Zaista. Jer zašto bi onda postojala sumnja u određene profesije, pa onda se kaže, aha, on se bavi time, odnosno imate i muškaraca i žena. Dotaći ćemo se mi i muškaraca. Dakle, on se bavi time, ona se bavi time, aha, to je samo paravan za prostituciju. Zašto bi uopšte postojao paravan? Zašto taj paravan ne bude jednostavno pravi paravan, samo zavesa? Ili si pevačica, ili se baviš elitnom prostitucijom. Ili si, ne znam, sad imamo starleta. Mislim da zakon ne bi regulisao to. Sad imamo starleta, pa imamo sponzoruša i tako dalje. Neka bude starleta. Neka bude, znači, prostitutka. Sad, mislim, sponzoruša. Šta je sponzoruša? Je li to to ili nije to to? Znači, svi jedno i drugo poistovećuju. Razumem. A inače, do sada u praksi, kakav nam je zakon sada, koliko je teško dokazivo sve ovo sad što mi slušamo, da je neko posredovao, da se neko time bavio i da li nekim kaznama podležu i korisnici tih usluga? Korisnici usluga podležu prekršajnoj odgovornosti. I sad, zašto biste vi uopšte prekršajno kažnjavali nekog? Znači, seks je jedna od osnovnih životnih potreba, je li tako? Mislim da smo u 21. veku i da to nisu tabuji. I ljudi imaju potrebu da zadovolje i potrebu za hranom, potrebu za vodom, potrebu za seksom. Onaj ko nema, kod nas je uvraženo mišljenje, seks treba da bude iz ljubavi, je li tako? I da seks treba da bude uglavnom u braku ili kod mladih ljudi koji se zabavljaju. Međutim, ne mogu svi da ostvare za sebe ljubav. I šta onda znači? Onda znači da te ljude koji nemaju iz nekog razloga mogućnost da ostvare seks iz ljubavi, oni treba se liše seksa. Što zaista nije, mislim da to niko ne može da prihvati. A opet, kako onda oni da dođu do seksa? Ili će nekog da siluju, ili će to da plate. Silovanje je, znači, apsolutno nedopustivo i o tome nećemo da pričamo. To je nešto zašto bih ja bih jednostavno dozvolila prostituciju, a onda bih za silovanje doživotni zatvor. Eto, tako da znate. Kad već dozvolite prostituciju, za silovanje bi kod mene bio doživotni zatvor, bez obzira što sam ja branilac, odnosno najstroža kazna koja postoji u tom trenutku. Iz ugla moje profesije, samo da se nadovežem, apsolutno podržavam stav da treba da se legalizuje prostitucija. Sad ne ulazim u to da li su te žene negde i preko u Evropi, jer sam se malo i ja bavio istraživanjima sreće na kraju šta dobijaju tim beneficijama, jer one na kraju posegnu za nekim drugim stvarima, narkoticima i tako dalje, ali kada govorimo o elitnoj prostituciji, rekao bih da zakon ne bi ništa promenio, jer te žene da žele da su deklarisane prostitutke, to bi verovatno i uradile, ne bi se skrivali za bilo kakvog paravana. Pa zato što bi bilo kažnjene, možda. Ali mislim da se to više odnosi na druge koris, odnosno pružavce tih usluga koji rade za znatno manje iznose. One ne mogu da se deklarišu kao prostitutke. Jer bi bile kažnjene. Tako je. Znači, ne mogu da se deklarišu. Da bi zakon to sve promenio, regulisao. Došla na televiziju i rekla danas, ja sam to. Ja se ne bih ograničavala na javne ličnosti, reality učesnice i tako dalje. Uopšte, svako ko želi da organizuje prostituciju, znači da posreduje u prostituciji, otvori firmu i jednostavno zaposli, isto kao što u kafiću zaposlite konobare, konobarice, šankere. Da, ne bave se time samo javne ličnosti. Ne bave se samo javne ličnosti. Kad su u pitanju javne ličnosti pa dođe do takve neke situacije. Da, ali Ognjen će nam o tome pričati. Samo sam zbog toga hteo upravo da kažem, moje lično mišljenje, poznajem i te devojke, verujem da taj zakon ništa ne bi promenio. Ja sam sigurna da da. Jer su to sve devojke koje su... Ja sam sigurna da da. Zašto? Zato što ukoliko bi to bilo legalizovano, onda bi takođe to bio znak da je promenjen odnos društva prema tome. Tako je. I to znači više nije zabranjeno. To je nešto što je dozvoljeno i nešto što vam piše na vizit karti. Ja mislim da je to apsolutno legitimno. Ja mislim da je to apsolutno legitimno. Svojevremeno sam pričala i sa nekima koji su iz te strane i apsolutno svi su za to. I apsolutno ja lično ni sa kim nisam pričala ko je protiv. A toliko mnogo ljudi, znam im baš onako, često se, nije to sad prvi put, zadnjih 30 godina su to teme. I sve češće sada, da. I bilo s kim da pričate. Svi su, pa da, što se to ne legalizuje? Jednostavno, ko hoće nek ide, nek plati, ko hoće nek se time bavi. Veoma je važno ta zdravstvena zaštita i sigurnost ljudi. Kada ti razgovaraš sa, rekao si da poznaješ osobe, i da li otvoreno pričaju o tome? Evo Zora kaže da je razgovarala da li otvoreno pričaju o tome ili da li se drže toga da... Sa ljudima koji se bave tim stvarima, ne. To smo lepo rekli da je javna tajna, pa sada drugarica od drugarice, ti ispričaš šta je, kako i tako dalje i ti nekako sada možeš da pretpostaviš koliko novca može da zaradi i kolika je vrednost čega kada ta osoba dođe sa nekim skupocenim automobilom ili bilo šta drugo, bez bilo kakvog pokrića nekog zanimanja koje može da donese toliko novca. To je ipak nekako, rekao bih, javna tajna na kraju. Svi znamo ime i prezime, svi znamo na kraju i ko su možda ti korisnici na kraju krajeva, ali kažem opet da je to sve zatvoren jedan krug, da funkcioniše... Šta je prostitucija, Ognjena? To je sad pitanje. Ja sam se šokirao, mogu da vas samo prekinem. Mihajlo je pričao o tome da postoje 3 nivoa, odnosno devojaka, klase devojaka. Jako mi je neprijatno da govorim o ženama tako, ali prosto to je čovjek izjavio. Postoji najniži, srednji i najviši. I to je, naravno, cena je regulisana, odnosno koji nivo prostitucije. Da li je elitna ili nije elitna. I koju uslugu želiš. Do 5000 eura košta da sada devojka ode sa nekim na neku jahtu, da ode negdje da putuje, da bude skoro dama, pa ne znam, najniža cena je 500 eura. To je ozbiljan iznos. I kako je to postavljeno da ti imaš da rangirano devojke u 3 kategorije? To uopšte ne mora da podrazumeva i seksualnu uslugu. A zar nije... Ne mora, da. Negde i samo praćenje kao eskort dama. Znači, i ne moramo... Zar to nije pružanje seksualnih usluga za pare? Ne moramo sve to, ako neko dođe sa, ne znam, skupocenim kolima, kao što si malo pre rekao, da to odmah znači da je tu bilo došlo pružanje seksualnih usluga. Neko jednostavno plaća društvo. I meni, i ja bih tu napravila kategorije, šta su sponzoruše, a šta su prostitutke. Razumete? Jednostavno, neko nema društvo. Ali dobro, nekako je logično ako će neko da... Hoće da izađe u klub, hoće da ide na letovanje, hoće da ide na neko putovanje, bilo koje. Je li to zakonski definisano sponzoruše? Nije, ali sve to treba definisati. Ljudi, sve to što nije definisano, sve to pravi crne pare. Dobro, a kako se ovo dokazivalo do sada? I to koliko? Crne pare, crne fondove, to pravi mnogo crnih para i to ništa nije dobro. A kako se do sada to dokazivalo? Da je neko pružao seksualne usluge i da je neko posredovao? Može da se dokaže. Uglavnom, do otkrivanja tih krivičnih dela dođe tako što se makroji, posrednici u pružanju i... Do sad su bile uglavnom devojke koje su pružale seksualne usluge što oni posvađaju. I onda tu, kako se kaže, ono, pukne veza, pukne tikva i inače nije redak slučaj da se makroji i žene tim devojkama koje rade za njih. I da čak imate i situacije da su im one supruge, a da se to... Čula sam puno takvih priča. I da su dobili decu na kraju. I da živi i dalje zajedno i da to, mislim. Ali, znači, do otkrivanja uglavnom dođe kad dođe do svađe i onda one oduprijavljuju da su dobile batine, su bile zatvarane i tako da je. Zašto bi se to uopšte dešavalo? Ja sam sigurna da to može da se legalizuje i da uđe u sasvim normalne društvene tokove, da vidite s posla, petak i uveče, sam sam kući, neću, baš bi mogao danas to i to. I sad, zašto morate da sad zovete neku devojku, ženu koja se sviđa, sa nekog ili nešto da radite, pravite neku prevaru, ne znam, da neko nekog vara, pa to je gore od ovog. Da neko nekog vara, da nešto, ne znam, nije šta, da budete u krivičnom delu nečijem, odnosno u sobstvenom prekršaju zato što hoćete sebe seksualno da zadovoljite, jel? Ako lepo odete na to i to mesto ili kako to već bude regulisano, platite, dođete kući, kako to funkcioniše? Pa evo, upravo tako, ja bih rekao da je to jedan... I to već imate u svetu. Evo, on se bavio time, pa neka kaže. Mihajlo, mislim, sad se stalno vraćam na čoveka koji je napisao... Ti dođeš kao pevačica, to me interesuje. I kako sad ulaziš u taj svet? Primer jedne devojke je da je ona počela da radi kao došla iz provincije i počela je da ustupila u kontakt sa Eva Krom u Beogradu i ona je krenula da radi. Sticajem okolnosti, korisnik njene usluge bio je jedan pevač koji je tada obećao jednu pesmu. Na kraju sticajem okolnosti kako su dolazili neki novi klijenti, ona je upoznala nekog ko je napravio njoj prolaz ka jednom realitiju. Ona je ušla u reality, zadržala se nekoliko meseci, izašla iz realitija i... Poznata. Ona je sada poznata, da. I to tako... To tako funkcioniše. Ona sa tim njenim akrom, upravo kao što smo i čuli, je prekinula svoj odnos upravo zbog tog novca, pa nekad prikrije svoj honorar, pa ne isplati i obično on nema nikakvu pravnu regulativu da je tereti ili bilo što drugo i onda se to tako završi svađom, okršajima, nekim stvarima koji nisu svojstveni civilizovanim ljudima. A šta je sa muškarcima? Pošto mi sad pričamo o ženama... Evo, mi smo pričali u šminkernici pre nego što smo došli, pre nego što smo ušli u studio, kada su muškarci u pitanju, rekao bi da se više radi o gej prostituciji nego što imamo korisnike, odnosno žene koje su korisnici tih usluga. Ne znam šta vi kažete, ali u principu mislim da je to uglavnom se vezuje za gej prostituciju. Ono što sam htjela oboje da vas pitam, evo posljednja 2 dana, to je tema broj 1 na naslovnim stranama. Šta nam to govori? Imali smo Ukrajinu, imamo izbore, imam, nažalost, tragedija koja se desila u rudniku Soko i juče, čak na nekim naslovnim stranama je to bila centralna tema, a mala vest zbog čega? Možda je upravo zbog toga pravi trenutak da se desi ovo što ja kažem. Ljudima je previše tog crnila i smrti i tako dalje. To dođe kao laka tema, najlakša tema. I možda ja nisam urednik novina i ne znam šta određuje. Ali dosta se priča o tome. Dosta se priča o tome, ali mislim da se u ovom trenutku o tome više priča upravo da bi se malo relaksirala javnost i da bi se zaista skrenula tema sa crnila zvanog rata i sa stravične tragedije koje nam se desilo, Aleksandar. Kažite mi, to ću pitati i Ognjena, ali možete li da uporedite ranije kako se pričalo o ovim temama, pošto to nije od juče? Isto. Čini se kao da sad toga ima više. Među ljudima koji ja znam isto se pričalo o tome. Mislim na staru gardu. Sad mislim da ima više iz razloga što su ljudi otuđeni i ima manje ljubavi. A potrebe za seksom su ostale iste. I obzirom da među ljudima zbog svega što nam se desilo i korona i tako dalje, ljudi su postali zatvoreni i tako dalje, teže ispoljavaju te lepe emocije. Mislim da među ljudima ima manje ljubavi, a potrebe su ostale iste i zbog toga ima i više prostitucije. Šta kažeš ti? I zato je sad pravi trenutak da se to uvede u normalne zakonske tokove, da svako ima sertifikat ko se bavi time da je zdrav pre svega, razumete? A onda znači da za to što radi plati porez. Pa kao što su u Holandiji su također napravili punktove ili gde sve, kada su ljudi koriste drogu. I svi jedva čekaju. I svi jedva čekaju, idu u Holandiju da bi pušili travu i da bi... Pa ne, ali to što kažete i bezbednost, ljudima se pruži pomoć, daju im se... Da se malo razgledaju. I sve što je zabranjeno smatra se da je... a što se konzumira, smatra se da je in. I određene vrste. I droge, kad biste legalizovali određene... Ja sam i za to, i da se marihuana legalizuje. I sve te stvari... Neće biti toliko primamljivo, mislite. Tako je. Ja sam pričala i sa decom. Idem i razgovaram i sa decom. I kad su moja deca išla u školu, pa sam išla i držala i nekakva predavanja, razgovore sa decom u školama. Ako se to sve legalizuje, čega ćete vi da zarađujete? Ako bi se... Ne brinite. I u tom delu bi bilo potrebno. posla za nas u regulisanju svega toga i znate, koliko god da se to reguliše, ne poštuje se uvek sve striktno. I u tim propustima, u poštovanju tih propisa koji bi to regulisali, opet bi bilo posla za nas. Ali kažem, deca su baš govorila kad bi se, na primjer, legalizovala marihuana, najmanje 50% dece, odnosno klinaca, srednjoškolica bi to koristilo. Najmanje 50% manje. E sad, pitanje šta je, gde je, čiji interes i tako dalje. Najmanji procenat ljudi koji koriste marihuanu, zato što je legalizovana. Eto, najmanji procenat to je. Znači, zato mislim da je naš interes da mi prepoznamo potrebe naših ljudi, da prepoznamo razloge za određena devijantna ponašanja i da jednostavno na taj način ćemo mi to sprečiti. I još jedna stvar, kad bi to, ja lično mislim, kad bi to bilo legalno i kad biste imali kuću za, ne znam, za to, kako bi se to već zvalo, neku kuću za fizičku ljubav, fizičku kuću za seks, javnu kuću, kako god da se zove. Javna kuća, to i bordel, to su već omraženi izrazi koji imaju lošu konotaciju kod nas. Možda bi mogli budu neki drugi nazivi, ali da znamo na što mislimo. Kad bi postojale te takve stvari, ja mislim čak i u porodicima koje seksualno su disfunkcionalne, kad bi bračni partneri odlazili u te kuće, da to ne bi bilo, da se to ne bi ni smatralo prevarom. Možda sam ja sad previše... Ne, pa dobro, ja pričam sa ljudima, razumete? Ja pričam sa ljudima različitim na razne teme. I imala sam ranije i klijente i klijentkinje i koji su bili jedno i drugo i tako dalje. Ja sam stvarno mišljenja da je to apsolutno legitimno da to bude legalno. Ognjene, nisam sigurna koliko možeš da upotrebiš sa prethodnim... Ali bih onda u tom slučaju pooštrila kazne za sva krivična dela iz te oblasti. Nisam sigurna koliko možeš da uporediš sada, ovaj period, i ranije, ali sigurno imaš... Radio sam nekoliko puta na televiziji gde sam vodio također vikend emisiju i kada se god pojavila ta vest na nedeljnom nivou, naravno da je zanimljivo da je obradimo, da je prosto istražimo i negde nakon četvrtog puta, četvrtog priloga shvatio sam da ja samo prenosim neke insinuacije, neke skrivene poruke, da zapravo ništa ja nemam da plasiram mojim gledalcima kao pravu informaciju. I čak ista imena se provlače. I onda je taj prvi skandal koji se dogodio 2015. godine kada smo dobili ime i prezime čoveka koji u svom laptopu ima profile svih tih devojaka, ima katalog, ima fotografije, ima cenovnik, ima video snimke. Ne, kažem da smo tada prvi put, odnosno kompletna javnost tada tek razumela i shvatila da to postoji. To više nije bila javna tajna. Tako da je to ozbiljan biznis. Da, i imate još jednu stvar. To se sad koristi za ucene. To se koristi za, aha, imam ja tajne snimke, platio je taj to i to. A kad bi to bilo javno, onda, aha, taj i taj je koristio usluge prostitutke, pa šta? Dobro, ali to su uglavnom oženjeni poslovni ljudi, zbog toga je to tako... Ali isto tako mislim da kad bi to bilo dozvoljeno, na to bi se drugačije gledalo. Mislite, kad bi žena znala da muž ode i plati, to ne bi ništa, kao, rekla bi okej. Previše ste vi liberalni, rekao bih iskreno. Znači, ja se bavim ovim poslom 30 godina, upoznala sam razne ljude. Znate, i pričam sa raznim ljudima, ovo nisu priče, ovo nije iskustvo, ovo nije moj stav samo na osnovu ljudi s kojima se ja družim i koji su moje kolege, nego mnogi ljudi s kojima sam pričala u raznim situacijama i na klijente, i na potencijalne klijente, i na njihove članove porodice i uopšte, znači jedan vrlo, vrlo širok krug ljudi. I uopšte, ja stvarno ne poznajem, nikog nisam, ne pričam ja sad svakim, sad koga god sretam, sad pričamo da oste za legalizaciju prostitucije. Ja se ne bavim promocijom toga, ja sam to sad, eto, sad je to aktualno i ja sad to kažem. Ali pokrene se, kad god se pokrenula ta tema u bilo kom smislu i tako dalje, svi su, o ljudi bre, što se to ne legalizuje, lepo odeš, platiš i to je to. A kako je to, gde je to legalizovano? Kako reče jedan moj prijatelj, nikad nisam imao ni jedno besplatno zadovoljstvo. Sve to košta, pa kako god bilo. Kažite mi, gde je sve prostitucija legalizovana? U Švajcarskoj? Ja mislim da je u Holandiji, možda u Nemačkoj, da. Pritom, to su nam zemlje koje su nam onako uzor za mnogo toga. I mnoge stvari prepisujemo od njih. Švajcarska, Nemačka, Holandija. Što ne prepišemo i to. Mi mnoge zakone uvozimo odande kako bismo se približili Evropskoj uniji. Nisu baš svi dobro prošli u javnosti. Ne, nisu, naravno. Ali kažem, što ne bismo i taj. Čak mislim da dosta novca na kontu poreza država dobija apropo legalizacije. Tako da i tu je benefit svega toga. Znači ja mislim, samim tim smanjili bi se crni fondovi i samim tim smanjio bi se kriminal. Pa znam ste koliki bi porez sada bio da 2.500 eura košta, na primjer, da neka... Ali evo, kažu 5.000. Šta se u ovim sada, kako je stanje stvari sa zakonom, sa imovinom stečenom od, evo, čuli smo od Ognjene, može i do 5.000 evra, o tome se priča noć. Pa to je imovina stečena na taj način. Jedna devojka, ja sam pronašao podatak, je za noć zaradila 10.000 eura. I? Da. Imala je 8 klijenata, ali 10.000 eura, to je Mihajlo u svojoj knjizi napisao, poznata dama jedna, je 10.000 eura za večer zaradila. Zamisli. Pa ne, to je stvarno previše. Imovina koja se stiče na taj način nije legalna imovina. I ukoliko se utvrdi da su u pitanju krivična dela, onda je to imovina stečena izvršenjem krivičnog dela, a u svakom slučaju mogu da podlegnu pod ovaj zakon koji je najnoviji, o ispitivanju porekla, taj zakon, kako se to u narodu kaže, o ispitivanju porekla imovine, tako da svi bez toga mogu da ostanu. Zašto da oni koji... Nije to jednostavan posao. Nedaleko bilo. Pa i rekli smo da su te devojke duboko nesrećne upravo zbog toga što treba... Šta sam sve čula, šta se moraju da trpe i tako dalje, ali trpe za novac. Da. Znači, nije to silovanje. Surovo zvuči, ali tako je. Surovo zvuči, ali trpe za novac. Šta sve i mi trpimo, šta sve vi trpite u vašem poslu, šta sve svako od nas jednostavno, ali smo izabrali da nam to bude posao i to je to. Dobro, sad da ne ulazimo u trgovinu ljudima, to je nekako... Sad je to trgovina ljudima. U smislu kidnapovanja, žena i tako dalje. Izvinite, sve je to sada trgovina ljudima. Znate, kad vi posredujete da neko prodaje svoje telo. Ne znam, ali nije isto kada te neko kidnapuje, natera, to. To je velika rana. Ili onaj ko dobro. Kad vi već uđete u sivu zonu, vi ne znate šta je sve tamo. Da, tako je, zato što to nije definisano. A jednostavno to je siva zona. I zašto se ta siva zona ne posvetli? Najozbiljnije. Ja to stvarno mislim. Možda si pristao na jedno, na ovo drugo nisi. Ali onda kad si već tu, nema nazad. I onda je, aha, ako izađeš, ja imam snimke da si radio to, da si radila to, pa je se ti sad vrati u normalan život. A ovako jednostavno, do tad je neko hteo da bude prostitutka, a sutra odluči da bude prodavačica u butiku. Ili prodavac ili šta već. Da, i bilo je slučajeva da prekinu, da se bave time, da osnuju bračnu zajednicu i na kraju se ponovo vrate tom istom. Ali ima još jedan, i nekad se to dešava zbog ucena. Znate, aha, sad ću ja da pokažem da si bila ti to i to. Razumete? Da i onda nećeš moći da radiš nigde. To je način na koji se drže u tom začaranom krugu. Tu kad se uđe, tu nema izlaska. Pritom što smo svi nekako povodljivi kad govorimo o novcu. Ali ima još jedna stvar. Ali kad bi to bilo sasvim legitimno, ok, pa da, bavila sam se prostitucijom, nego piše ako trebaju u CV-u, ok, šta sad? I onda devojka kaže, šta sad, bavila sam se prostitucijom, više neću, sad idem, bavim se tim, ne možeš me ucenjivati ničem, zato što bi to legalno. Ognjene, hoćeš se i ti baviti ovom temom, pretpostavljam. Da, bavit ćemo se sljedeće nedelje, jer smo krenuli tek da istražujemo. Naravno, imali smo u ovoj vesti koju si ti pomenula na početku jedno poznato ime. Također ćemo malo se osvrnuti na to da malo prikupimo više informacija, ali mogu li da iskoristim priliku i da najavim emisiju. Dakle, Prvi red u 16. Moram da kažem da se i mi bavimo danas, pratimo izborni dan. Ja sam otišao da glasam, Bojana, moraš glasati posle programa. Naravno. A Ceca sinoć imala nastup u Evropi i rekla je juče u prvom redu da mora pekarskim letom da sleti, tako da Ceca je sletela u Beograd i da glasa, naš Rale prati. Pratit ćeš kako poznati glasaju. Pratimo da vidimo kako će danas da se obuku, vidjet ćemo kako će biti vreme i istražit ćemo, malo ćemo da se osvrnemo na prethodne izbore, da vidimo kako su poznati dolazili, kakve su to odevne kombinacije, pa koliko su i novca potrošili. Tako da, a i moram da kažem da ćemo da pričamo o femkanju, rekao bih da se kao društvo svi svi mnogo femkama, da smo svi postali onako malo zatvoreni, tako da bit će vrlo zanimljivo danas u prvom redu. Toliko sam uzbuđen, vidiš. Dakle, ceo dan na K1, oko izbora. A samo pazite u nastupu kad startujete devojku ili kad startujete dečka, da njihovo odbijanje ne cenite uvek kao femkanje, jer sad možete da uđete u krivično delo proganjanja. A jeste, tanka je ta granica. Da, ranije je bilo to moderno, kako se to govorilo u moje vreme, dva kruga oko Slavije. Nije u redu, pristaneš odmah, čak i ako ti se dečko sviđa. Sad ako pošaljete jednu poruku, drugu, treću, već ako pošaljete, a devojka ne odgovori, može vas prijavi za proganjanje ili dečko. Hvala, Zora. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme. Pratimo i prvi red danas.